Probavni sustav uveliko utječe na to kako se osjećamo iz dana u dan. Probava je važna za svaki organizam jer je to skupina organa koja mora raditi usklađeno da bi obavljala svoje zadatke. A to su unos hranjivih tvari, minerala i vitamina te pretvaranje svega toga u hranu za tijelo. Pored toga, zadatak probavnog sustava je izbacivanje tvari koje organizam ne može apsorbirati. Zanimljivo je da je probavni sustav povezan sa ostalim organima, čak i sa mozgom. Ukoliko probavni sustav ne funkcionira dobro, on šalje signale mozgu i to utječe na vaše cjelokupno zdravlje. U današnje vrijeme sve više ljudi ima problema sa probavnim sustavom. Najčešće tegobe su nadutost, bol u trbuhu, grčevi, mučnina, plinovi i osjećaj težine. Uzrok tih smetnji se najčešće povezuje sa današnjim načinom života i stresom koji je sve prisutan. Iako su navedene tegobe bezopasne, one su krajnje neugodne i utječu na kvalitet života. Tegobe su vrlo često povezane jedna s drugom i dugotrajne su. Nadutost može imati nekoliko uzroka, kao što su prebrzo gutanje hrane čime se unese i previše zraka. Neke namirnice izazivaju nadutost, na primjer graša, kupus, luk. Želučani mišići također mogu biti uzrok nadutosti ako su usporeni. Đumbir je prirodni lijek koji može pomoći kod neugodnog osjećaja nadutosti. Bogat je škrobom, smolom i eteričnim uljima. U sebi sadrži i kalcij, bakar, magnezij, mangan, fosfor, selen, cink, željezo i vitamin C. Možemo i napraviti i napitak od đumbira. Komadić svježeg đumbira naribajte ili narežite na šnite te prelijte šalicom vrele vode i ostavite da stoji 10 minuta. Najbolje da pijete ujutro na prazan želudac.